Danas ćemo pokazati kako se čisti sportski K&N-ov filter zraka koji sam instalirao u autu umjesto onog običnog spužvastog. On se čisti pomoću dva spreja. To su sprej Power Clean, Air Cleaner. On odmašćuje sve ono što se nakupilo na filter. A drugi sprej je ulje koje se nanosi nakon što se očisti filter zraka. Pa idemo isprobati kako to izgleda. Da bi izvadili filter zraka, prvo moramo maknuti crijevo. Nakon toga ove 4 kopčice, tu je jedna, druga, treća, četvrta. Malo samo podignete ovako tu i tamo i ova treća guma i lagano već možemo do filtera. Evo našeg filtera. Ova strana je čista jer je usis zraka od dole. I ta strana će uvijek biti prljava. Ono što sad moramo napraviti je našpricati ovu tu svu stranu sa odmašćivačem kojeg smo dobili u kitu. I ovu stranu isto. I nakon toga isprati vodom, ali ne jakim mlazom. Kad se vodom ispire, pokazat ću vam, vodom se samo ispire sa gornje čiste strane. Nikako ne sa donje da nam ne vrati ili da ne pogura prljavštinu u čistu stranu. Pa ajmo pokazati kako to ide. Sad ćemo koristiti ovaj Air Filter Cleaner, on će pomoći da se sva ova prljavština i ulje od prvi put, na koje je bilo implicirano na njega otvornički, da se lakše otpusti, što ćemo lakše onda oprati vodom. Pa ajmo. Treba dobro namočiti filter sa svih strana i ne dozvoliti da se to posuši. To će biti to. Sad ćemo ostaviti kojih 10-ak minuta da se to dobro upije i razgradi i onda ću vam pokazati kako se ispire sa vodom. I sada ćemo nakon 10-ak minuta što se sve to dobro upilo i razgradilo oprati sa laganim mlazom vode od zgora prema dole, nikako od dola prema gore. Već se lagano vidi kako filter prelazi iz crvene boje u bijelu boju. To znači da je dobro odrađeno. Sad što moramo napraviti, dozvoliti da se osuši na suncu najbolje i to prirodnim putem, a da bi pospješili samu brzinu sušenja, otrest ćemo sve preostale kapljice iz filtera.
Očišćen i opran filter najbolje je ostaviti da se osuši prirodnim putem na suncu. Danas je lijepa temperatura i vedro i sunčano, tako vrijeme je najbolje i začistiti ove filtere. I ništa, sad ćemo ostaviti 20 minuta ovako da stoji i onda ide sprejanje novog ulja. Trik kod nanošenja novog ulja na filter je da se on nanese ravnomjerno, da se nikako ne smije pretjerati s njim i da se samo nanosi sa usisne strane. Vidimo da je filter opet dobio onu svoju crvenkastu boju od novog ulja. Treba ostaviti ovo novo ulje da se upije barem 20 minuta prije nego što se vrati u auto. I nakon 20 minuta čak vidjeti ako smo fulali koja mjesta da još malo dodamo ulja. Nakon 20 minuta što se ulje dobro upilo u filter, vrijeme je sad da vratimo filter nazad u kućište i sve nazad spojimo. S druge strane tu. Ovdje s ove druge strane. Vraćamo i crijevo nazad. I stisnemo nazad ove gume. I to je sve.